Kada imate ono nešto, spremni ste u sekundi ostaviti sve. Bez oklijevanja prekinuti ključnu prezentaciju i zaboraviti na sve ostalo. Kada imate... I vi i svi oko vas želite samo jedno. Pobjeći na vrijeme. Za lansiranje novog lijeka protiv proljeva odlučili smo prikazati tu epsku bitku s vremenom i stati na kraj prljavim poslovima. I vi možete pobjeći od proljeva. Lordiar, vaš prijatelj u nuždi koji brzo i učinkovito ublažava neugodne simptome proljeva. Lordiar, Belupo. Prije upotrebe pažljivo pročitati uput o lijeku. Za obavijesti o indikacijama, mjerama opreza i nuspojavama, upitajte svog liječnika ili ljekarnika.